Cijeni gledatelji Radio Televizije Erceg Bosne, lijep pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Potret prvaka. Evo, najviše se družimo sa nogometašima. Naš večerašnji gost je jedan košarkaš, nekadašnji košarkaš košarkaškog kluba Široki Brijeg, s kojim je stvario uistinu značajne rezultate, a sada je koordinator za omladinski pogon ovdje u košarkaškom klubu Široki. Riječ je o Damiru Vujanoviću. Evo, gospodine Vujanović, hvala što ste pristali biti gost emisije Potret prvaka. Hvala vama što ste me ugostili. Evo, rekao sam, koordinator za ove mlađe uzraste u košarkaškom klubu Široki, tako ćemo početi večerašnju emisiju. Evo, koja je vaša funkcija? Točno da objasnite. Pa evo, trenutno vodim juniore košarkaškog kluba i drugu ekipu koja se natječe u Ligi Herceg Bosne. Isto tako sam koordinator kompletnog omladinskog pogona, znači zajedno sa trenerima Belinovcem, Jelovićem i Penavićem. Organiziramo treninge svih dobnih kategorija i pokušavamo djecu usmjeriti u košarku. Ipak evo, sami rezultati seniorskog tima nam u tome, pogotovo prošlogodišnji rezultat, pomažu. Imamo jako puno djece, približno oko 150 djece u raznim dobnim kategorijama i s njima radimo svakodnevno, tako da očekujemo neke nove, ne znam, u dogledno vrijeme, drežnjake, čolake, planiniće, batiniće i tako dalje. Uistinu, ispunjena dvorana, bio sam na toj utakmici, osvojeno naslov prvaka koji ste spomenuli, sada široki aktualni prvak Bosne i Hercegovine, i gospodin Bilenović je rekao, kad se izvuče na pomoćna tribina, to je, dečki, znači da ste ostvarili uspjeh, prekrasan ambijent, gosti priznali da je Široki bio bolji, sve domaće snage, bilo je mi li na to gledati? Pa svakako, evo, stvarno nakon dugo godina nam se jednostavno dogodila momčad u kojoj su većine bili domaći igrači. Evo, lani je samo DJ Fenjer bio, znači, igrač koji je došao sa strane i stvarno su momci jako dugo radili, 6 godina su oni trenirali da bi došli do onoga što su postigli lani. Međutim, među njima se od samih kadetskih i juniorskih dana stvorila neka kemija koja je zajedno sa trenerom Jusupom, Filipovićem i Kraljevićem dobila jednu veću dimenziju i sigurno da je kruna svega bila prošlogodišnja titula. Prošlogodišnja titula i poziv u reprezentaciju. Sada je većina nastupa za reprezentaciju. Pa svakako, evo, stvarno u zadnjih 10 pa i više godina mi konstantno imamo, kako iz seniorskog, tako i iz omladinskog pogona, imamo i djecu i momke koji sudjeluju u reprezentacijama šta Hrvatske i Bosne i Hercegovine, tako i ove godine smo imali Mateja Drežnjaka, Darija Drežnjaka koji su eto zaslužili da dobiju poziv u A reprezentaciju, Čolaka i niz mlađih igrača koji su sudjelovali u raznim akcijama kroz reprezentaciju Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Inače, kako je trenutačno stanje u toj omladinskom pogonu cijele Bosne i Hercegovine? Kakva su organizirana natjecanja za te mlađe uzrasne kategorije? Je li to na prostoru samo Herceg Bosne ili cijele Bosne i Hercegovine? Pa trenutno mi se natječemo samo na teritoriju Lige Herceg Bosne. I to je jako dobro organizirano jer Savez Herceg Bosne je to jako dobro organizirao. Međutim, problem je što nema jakih utakmica. Tako da za nas kao Široki koji imamo dosta kvalitetan taj omladinski pogon uz još nekoliko klubova imamo par jako dobrih utakmica, međutim fali nam baš nekih jačih utakmica što smo prije imali kroz Ligu mladih BiH. Upravo sa to htio bih, ima li neko zajedničko natjecanje na kraju sezone za prvaka BiH za juniore? Pa evo, zadnjih godina se to organizira turnirski. Znači, po meni to nije dobro rješenje jer tu se radi od 3 polufinalna turnira, jednom finalnom turniru koji se igra u 2 dana. Mi smo lani osvojili 2. mjesto u juniorskoj i 3. mjesto u kadetskoj. Međutim, lani smo imali ekipu koja je bila sastavljena u 4 godišta i morali smo igrati 3 utakmice sa istom ekipom u istom danu. I jednostavno, zbog takvog rasporeda nismo mogli pokazati ono što smo trebali i nismo uspjeli ostvariti rezultat, mada smo zadovoljni s obzirom kakve smo selekcije imali, zadovoljni smo prošlogodišnjim rezultatom. Sigurno da bi bilo najbolje za sve mlađe kategorije na nivou BiH da se stvori jedna liga mladih. A zašto je nema? Pa to bi trebalo postaviti pitanje nekome iz Košarkaškog saveza BiH koji je zadužen za omladinski razvoj, jer stvarno na teritoriju BiH ima jako puno zanimljivih momaka. Kako za BiH reprezentaciju, mi ipak evo ovdje iz Hercegovine gravitiramo više prema hrvatskoj reprezentaciji, ali svakako da bi kvaliteta jedne omladinske lige sigurno pomogla da se neki momci
izbore za nacionalne selekcije i sigurno da jake utakmice donose puno boljih stvari nego ovako da se igra turnirski. On je jedan od rijetkih poniznih igrača koji se spuštaju s parketa u trenerske vode, koji je shvatio da nije dovoljno igračko iskustvo za biti košarkaški trener, pa je tada, znam da je bio jednog godinu ili dvije meni pomoćni u radu sa, učio je zanat od ljudi koji su malo duže bili u poslu, skromno, ponizno, počeo graditi svoju trenersku karijeru. Normalno na temelju svojih razmišljanja o košarci i napravio je krasan trenerski rezultat. Evo, mi danas zajednički radimo, ja mogu samo kazati da je to jedan veliki pedagog, trener koji mladim igračima ima što pokazati i svoje igračke karijere i svog igračkog iskustva, ali tako i na temelju svojih znanja trenerskih koje je stekao radeći sa kolegama, trenerima kroz svoju trenersku karijeru. Tako da mislim da je pojava Damira Bojanovića u Širokom Brijegu i njegov ostanak živiti u Širokom Brijegu, jer životna sudbina ga je tako ostavila s nama, jedan veliki dobitak za ovaj grad, za ovaj klub i za košarku u ovoj regiji svakako. Sjećam se 2011. Širok je bio prvak Bosne i Hercegovine u svim kategorijama, svim uzrastima, a Vujo je naš bio trener uzrast juniorima, čini mi se, i jednom od tih mlađih uzrasta i osvojili su naslov prvaka Bosne i Hercegovine. Danas ovdje radi sa mlađim uzrastima, uvijek je tu da pomogne košarkašima koji dolaze i mislim da on još nije rekao svoje zadnje kad je u pitanju trenerski poziv, jer ja držim da još mladi, daroviti, perspektivan, ali evo nije odlazio Širokog Brijega, vjerojatno mu se dopao srcu. Ja vjerujem, ne da vjerojatno, nego vjerujem čvrsto da mu je sa Široki dopao i tu je ostao živjeti. Blag, fin, razgovorljiv, možete ga zvoniti svako doba, on će se javiti na mobitel i da se nađete, popijete kao s njim, ima fine riječi, veže ili fino i ima šta prenijeti na djecu. Rođeni ste Sinjanin, 1972. godište. Mnogi ne znaju da ste vi bili kvalitetan nogometaš i da ste trebali završiti u Hajduku. Zanimljivo je. Pa je, jedna zanimljivost. Svi me i ovdje u Širokome i šire znaju kao košarkaša. Evo, bila je jedna anegdota kada je Mirko Hrgović, isto nogometaš iz Sinja, dolazio u Širok i na prvom treningu je pitao gdje je Vujanović. Jer je on mene kao mlađi znao da sam igrao nogomet. Nije uopće kasnije me upratio da sam igrao košarku. Tako da je to jedna sitna anegdota. Što se tiče toga, ja sam od 9. do 15. i po godine trenirao nogomet, dobio poziv Hajduka, međutim u tadašnje vrijeme moji roditelji nisu bili za to da napustim školu u Sinju i da idem u Split, premda je tadašnji trener Hajduka Oblinović dolazio dva puta, međutim i jednostavno moje društvo s kojim sam se družio i školsko i van školsko je bilo okrenuto većinom košarci, tako da sam eto u nekoj zimskoj pauzi otišao sa 15,5 godina trenirati košarku i ostao do dana današnjega u tome. Ja. Da se vratimo na nogomet, Gašpar koji igrao za Dinamo, to je bio vaš kolega iz tih mlađih dana, nogometnih dana, a bili ste kvalitetni igrač od njega, Gašpar igrao za Dinamo. Pa da, Gašpar je moja generacija, 72. godište i zajedno smo prošli te mlađe selekcije, pa evo, moram se malo pohvaliti da sam ipak bio kvalitetniji nogometaš, međutim, evo, putovi su nas odveli na različite strane. Kako se snašao košarac, kako je preći sa nogometnog travnjaka ili na parket? Pa dobro, znate šta, bez obzira što sam trenirao nogomet, uvijek se je basket igrao. Pogotovo u Sinju gdje ima u centru grada jedno igralište, tu se je vječito igralo basket i ja sam isto tu dolazio na to igralište, tako da mi taj nekakav prijelaz nije bio neka bauk i uspio sam kroz 2-3 godine da dođem sa 18,5 godina čak i do seniorske ekipe Alkara. Međutim, onda me put odveo u Zagreb gdje sam studirao na fakultetu za fizičku kulturu i usporedo igrao u Zaprešću, treće ligašu tadašnje hrvatskome Fortuni Zaprešća. Rezultate Fortune, skakali ste jeli sezone u sezonu? Na stepenicu više. Pa jesmo, iz treće lige smo uspjeli za 2 godine doći u play-off za prvu ligu i rezultatski smo mi to uspjeli, međutim financijski tada se nije moglo i odustao je klub od prve lige i rečemo tamo me vežu lijepe uspomene jer smo imali jednu finu mladu momčad i dan danas sam ostao s nekim ljudima u kontaktu. Ima neki poznati imena iz te generacije Zaprešića?
Pa nekih poznatih imena nema. Sve su to bili mlađi igrači iz okolice Zagreba i samog par momaka iz Zaprešća, ali jednostavno to je bila nekakva obiteljska atmosfera u klubu i rećemo jedan zadarski trener Pero Jelić, on nas je tada vodio. On nam je praktično bio otac i sve se nekako posložilo da smo imali dobar rezultat, mada nismo bili nešto kvalitetni, ali imali smo jako dobar rezultat. Nakon Fortune, gdje odlazite tada, gdje vas vodi put? Pa nakon Fortune sam imao kratku epizodu od 4 mjeseca u Zadru, gdje su ljudi u Zadru procijenili da nisam dovoljno kvalitetan i dali su me na posudbu natrag u Sinj. Tu sam odradio svoje 2 sezone, vratio se u rodni grad i nakon toga dobio poziv iz druge lige, iz Podravca, iz Virja. Nakon dosta razmišljanja sam to prihvatio, jer su imali ambicije za ući u prvu ligu i to smo uspjeli. I gore sam se zadržao 2 godine, znači 1 godinu druge lige, 1 godinu prve Hrvatske lige, gdje sam bio prvi strijelac. Jeste bili prvi strijelac u drugoj ligi ili u prvoj ligi? U drugoj ligi. U drugoj ligi. I nakon toga sam dobio poziv Slavonskog Broda. Znači, trener je bio Faruk Kulenović, gdje je bila jako dobra ekipa i imali smo dobre rezultate. Međutim, tu sam potpisao na 2 godine, ali sam izdržao samo 1 godinu i nakon toga dolazim u Široki. Da. Vraćamo se kasnije na Široki. Neka imena, neki treneri dok ste bili u toj Hrvatskoj ligi? Pa, evo, rećemo, uvijek smo, znači dok sam igrao u Zaprešiću, tu drugu ligu, rećemo, tada je Dona bila, koja je sa Rimcem, sa Mula Omerovićem, s Kelinom, s kojima smo se nosili i kačili i tako. A što se tiče trenera, u lijepom sjećanju mi je ostao gospodin Pero Jelić. Da, a neko znači, ime koje je sama nastupila ekipi? Pa rećemo, u Slavonskom Brodu sam igrao sa Živkom Bađinom, ocom današnjega igrača Cibone, i s njim sam isto dosta vremena provodio, tako on je već bio etablirani igrač, pa smo dosta se družili. Kako vas put dovodi u Široki Brijeg? Ko je pregovarao? Ko vas je zovnuo? Sigurno ste i pratili događanje u BiH košarci. Pa iskreno da vam kažem, malo sam pratio tada BiH košarku. Ja sam došao u Široki na poziv Vlade Vanjka, koji je tada, znači 1999. bio sportski direktor košarkaškog kluba Široki. Trener je bio Živko Ljubojević. I tu smo uspostavili kontakte i mislim da smo se dogovorili za nekih 15 minuta. Tako da sam odlučio doći u Široki i tu prvu godinu je bilo jako zanimljivo i jako lijepo. Godinu prije Široki osvojio taj prvi naslov u BiH, onda sigurno trebali ste vi opravdati očekivanja što ste dovedeni. Pa tako je, godinu prije je ta ekipa, ja sam tek kasnije, tu je bio i Miro Jurić, i Ivan Velić, Edi Vulić, Krunoslav Radoš. Od svih tih igrača mene su dočekali Edi Vulić i Kruno Radoš. Dva stvarno izuzetna i igrača i čovjeka. I s njima sam dijelio dane i na treningu i van treninga. Damira se kao igrača jako dobro sjećam iz razloga što je on došao zapravo u ekipu koja je osvojila prvi naslov prvaka i prvi kup Bosne i Hercegovine. Ekipa koja je trebala napraviti iskorak i zapravo Vujanović, ajmo reći, bio prvi igrač zvučnijeg imena koji je nakon generacije Vulića, Velića, Mire Jurića, koji je kratko bio, došao u momča Širokog Brijega. Sjećam ga se iz te generacije, to je bila, mislim, zadnja generacija koja je igrala u dvorani na Brijegu i tada je s njim bio u momčadi, stigao je prvi NBA igrač u nove prostore, to je Richard Dumas, bio je Kruno Radoš, bio je Bačurin i tako dalje. I ostao mi je upamćen, iz tih vremena kad je on udarao ozbiljniji pečat širokobriješkoj košarci, a nije on bio onoj prvoj generaciji 97. 98. koja je osvojila naslov prvaka u Brotnju, ali je zaista obilježio jedno vrijeme širokobriješke košarke. To je bila 2003. 2004. kada otimate naslov Bosni zasluženo. Pa dobro, to je jedna od mojih najljepših uspomena u karijeri. Znači, ta godina 2003. 2004. kada smo osvojili kup i to finale sa Bosnom, gdje je stvarno atmosfera koja je tada vladala u Velikoj Skenderiji,
Mislim da na BiH parketima više nikad neće vidjeti. Sama ta atmosfera u dvorani, reću vam evo iskreno, znači mi smo došli gore sat i pol vremena prije, plato ispred Skenderije je bio krcat. Ušli smo u dvoranu malo da osjetimo koševe sat vremena. Dvorana je bila puna. I stvarno u toj atmosferi odigrati onakvu utakmicu i pobijediti, to je jednostavno jedan od najljepših trenutaka u karijeri i zauvijek će se to pamtiti. Da, odigrali ste vi dobru utakmicu. Pa je, uz Vanjka koji je dominirao, igrao sam jako dobru utakmicu, međutim tu je bilo još igrača koje vrijedi spomenuti iz te ekipe, Perkovića, Čolaka, pa jednoga Romana Horvata koji je imao izuzetno košarkašku karijeru i tada vrlo mlade momke, Ramljaka, Milu Galića, Vedrana Princa koji je u ključnim trenucima hladnokrvno pogodio ta bacanja i donio tu radost. Tako da jednostavno imali smo dobru kemiju u ekipe i ne, da ne zaboravi ni Domagoja Pinjuha koji je bio strašan obrambeni igrač koji je davao to sve od sebe svaku utakmicu. Bilo ono veliko finale u Sarajevu pred 9000 ljudi s Bosnom. Pa je ostala zapamćena velika utakmica Martina Vanjaka, ali isto tako ljudi možda ne sjećaju se da je Damir na toj utakmici zabio 5 ili 6 trica i preko 20 poena i bio možda jedan ključni igrač. Ili utakmicu prije toga ovdje, drugu u toj finalnoj seriji, kad smo gubili do zadnje četvrtine, kad je finale možda trebalo biti riješeno na Bosnu stranu, on je sa svoje 3 trice u zadnjoj četvrtini vratio utakmicu, dobili smo tu utakmicu i dobili šansu da majstorici Sarajevu postanemo prvaci. U sezoni 2003-2004. kad je Široki osvojio naslov prvaka pobjedom nad Bosnom u Sarajevu, ne znam sjećate li se tada dvorana, velika dvorana sportskog centra Skenderija, 10.000 ljudi, sve je gore pripremljeno za pokal, za trofej. Centar Trans pripremio 10-15 autobusa da se promaršira grad, da se proslavi naslov. Međutim, ode naslov u Široki Brijeg, ode naslov u Hercegovinu i Damir je tada, čini mi se, dao 20 poena i čuvene svoje 4 trojke. Bio rame uz rame sa Martinom Vanjakom koji je tada dao 34 koša, ojadio Sarajevo i Skenderiju i oni su ovdje dočekani ko kraljevi. Sa Širokim Brijegom imate 4 naslova prvaka Bosne i Hercegovine i kupa dosta i naravno naslova prvaka Herceg Bosne. Evo, još neke da izdvojite te naslove ili neke utakmice? Pa dobro, mislim, rećemo, izdvojio bi finale sa borcem iz Banja Luke koje je bilo stvarno napeto gdje smo igrali na tri pobjede i prvu utakmicu ovdje na Pecari smo se strašno mučili. Borac je tada, pa da, rećemo, i to mi je ostalo u sjećanju da je jedna moja trica pred kraj utakmice odlučila taj susret gdje smo stvarno imali šuterski jako loš dan. Ali eto, ta moja trica je praktično presudila da povedemo i kasnije smo, znači, u finalnoj seriji 3-2 pobjedili, osvojili taj naslov. Tada je trener bio Romeo Belinovac i igrali su Stipe Šarlija i Gordan Zadravec po meni. Dok sam ja igrao za Široki, dva najbolja igrača koja su ikad došla u Široki. Iako iskustvo, oni su i dalje prolazili njihove finte i koševi. Jo? Pa sigurno. Imali su kvalitetu, imali su iskustvo, ali imali su ono što je nas oduševljavalo, znači jedan profesionalizam. Znači, živjelo se za tu košarku, imali smo i na treningu, smo se natjecali kroz utakmice i to je na kraju i možda i presudilo u toj godini. Sjećam u toj sezoni 2003. ovdje smo visili na toj prvoj utakmici od borca i samoj završnici na 20 sekundi do kraja je pogodio tricu koja nam je donijela prvu pobjedu u finalnoj seriji. Kasnije smo to dobili 3-2. Naravno, moramo spomenuti igre u Goodyear, a sada ABA ligi. Koliko se sjećate ti igara i vi ste pružali dobre partije, 20 koša ste zabijali Makabiju, jel? Dok je bio tada nastupao. Pa je, to je bila ona godina kada je Zadar osvojio, pa ostale su mi u lijepom sjećanju neke utakmice, eto, sami ste spomenuli protiv Makabija, možda evo sjetio bi se utakmice protiv Uniksa iz Kazana koji je tada u Europi imao 11-0, jedini smo ga pobijedili te godine ovdje na Pecari i tako. To su neke utakmice koje se ne zaboravljaju. Bilo je stvarno jako lijepih trenutaka. Kada prestajete s karijerom? To je bila 2007. 2008. godina problema s leđima, jel? Pa da, nakon operacije kralježnice 2005. godine još sam
dvije godine trenirao, igrao, ali pod određenim bolovima, tako da sam 2007. nakon pobjede u Sarajevu protiv Bosne i osvajanja tog, ajmo reći, četvrtog prvaka moga BiH, sam odlučio da prestanem igrati i da završim karijeru. Sjećam ga se također iz još jedne epizode iz Sarajeva, isto bio odlučujući susret onaj kad je Bosna pobjedom mogla osvojiti naslov, kad su im ponovno uzeli naslov, istina u maloj dvorani sportskog centra Skenderija, to je bila 2006-2007. I mislim da je s tom godinom Damir i prestao s aktivnim igranjem košarke. I tu utakmicu je Široki dobio, bio sam baš na toj utakmici u Sarajevu, bila je to generacija Stanka Baraća. Sutra dan je Stanko Barać otišao na draft, sjećam se toga dobro, sjećam se dobro i McClintona Braniča koji je odigrao fenomenalno, koji je nakon toga napravio transfer u Union Olimpiju. I sjećam se francuskog reprezentativca Apkomedaha. On je odigrao briljantnu partiju i Široki je tada pobjedio. Isto, dakle, ne onaj svečan način kao što je to bilo 2003. i 2004. kad je Široki u produžecima pobjedio 97-93 i kad je zapravo Sarajevo plakalo. A posebice očekivali su da će Nenad Marković, koji se smatra najvećim košarkašom poslije Mirze Delugašće na ovim prostorima, dao 34 koša. Očekivali su onda da će ostati ta titula u Sarajevu. Već 2004. godine sam odlučio da ću ostati vezan za košarku, vezan za parket i evo mogu se sjetiti jednog intervjua gdje Miljenko Karačić, mislim da me intervjuirao, gdje sam već rekao da želim odigrati još nekoliko sezona, karijeru završiti u Širokome i posvetiti se trenerskom poslu. Evo, sve što sam tada rekao izgleda da se ostvarilo. Sjećate se sve posljednje utakmice, je li bila neka oproštajna utakmica, ali je to lagano. Ta sezona bila svaka utakmica po koja minutica? Pa nije bila, nije bilo oproštajne utakmice. Ta sezona je stvarno bila jako dobra i tu je došao McClinton, kao i dosta se igrača te godine i promijenilo, ali ostalo mi je u lijepom sjećanju, znači ta zadnja utakmica u Sarajevu gdje smo osvojili, gdje jednostavno to mi je ono bila zadnja i bilo bi mi žao da nismo osvojili, ovako sam otišao sa trofejom u rukama. Da, uvijek pitam sve sugovornike, neki top igrača s kojima se nastupali, neki trener, ali evo vi ste već to spomenuli kroz razgovor, top 5 igrača s kojima ste najbolje surađivali, igrali u ekipi i top 5 trenera koji su vas trenirali. A što se tiče moje karijere, rećemo tu, što se tiče igrača, rekao sam, već sam spomenuo, Stipe Šarlija i Zadravec su za mene top igrači s kojima sam ja igrao. Martin Vanjak je tu, znači Ivan Opačak, Edi Vulić, Kruno Radoš, sve su to bili igrači koji su, evo, imao sam priliku igrati sa igračem koji je igrao NBA finale 93. znači Richard Dumas, koji je došao malo poslije mene, nažalost, vrlo brzo se ozlijedio, ali eto, igrali smo nekoliko mjeseci zajedno i tako. A što se tiče trenera u svojoj karijeri, teško, osim Pere Jelića, izdvojio bi Daniela Jusupa. Izvojio bi Daniela Jusupa, dosta trenera se je promijenilo, ali Daniel Jusup je bio, pogotovo te godine kada je bio u Širokom za vrijeme moga igranja, je bio trener koji je tražio puno, koji je bio profesionalac od glave do pete kao i danas i jednostavno bio je gušt raditi s njim jer je svaki trening tražio 100% od nas, ali nam je i davao, znači, podršku u svemu i on mi je ostao u najboljem sjećanju od svih ovih trenera koji su me trenirali u Široko. Treneri su prepoznavali tu njegovu šutersku karakteristiku, znači igra se praktično gradila tako da Vujanović uvijek bude u prilici da ispuni svoju normu. On je bio doista sjajan šuter, pravi ono što se kaže sinski alkar, uvijek je pogađao u sridu, tako da a plus toga Vujanović je, znači, bio vrlo korektan igrač, nije on samo težio svom isticanju, nego je radio puno za momčad i naravno kao takav bio je omiljen u ekipi i ekipa je bila u jednom rastanju od jednog amaterizma prema profesionalnom. I u tome je on sigurno dao onaj velik doprinos. Najviše mi je ostao u sjećanju po svojoj hladnokrvnosti. Imao je dobar šut za tricu. Istina, on atipičan, malo što bi rekli, malo odavje iz neke pozicije, ali je u
pokušaj da ga se parira bio vrlo nezgodan, bez obzira što je imao jako, ajmo reći, nizak šut. Veliki, veliki šuter, ono što ja znam kao trener, znači da nijedan protivnički trener nije smio nikad skupljati s Damira, pa ako Damir i ne šutira, onda je stvarao ogroman prostor drugim igračima da bi lakše igrali i poentirali. Jedan pravi starinski onaj šuter što danas je takvi rijetko sreću, kažem, igrač veliki, a pored svega toga bio je kapetan momčadi. Ja sam tada bio mlad trener, bio mi je velika potpora tada u stačionici, u pristupu svakom treningu, bio je profesionalac od glave do pete, uvijek jedan pravi sportski pristup. Šteta, zbog povrede leđa možda je mogao još koju sezonu odrijeti na visokoj razini. Rekli ste kolegi Miljenku Karačiću da će ostati u košarci, ostali ste i evo, kao trener, prva trenerska iskustva. Pa, ja sam nakon igračke karijere razgovarao s upravom kluba, oni su mi ponudili nekoliko opcija, međutim ja sam htio ostati vezan za parket i oni su mi to omogućili. Moji prvi počeci su bili sa trenerom Romeom Belinovcem. Znači, sa najmlađom kategorijom predkadeta sam, iskreno da vam kažem, sjedio 4 mjeseca i učio zanat od njega. Tako da sam u počecima nisam kao neki treneri odmah krenuo sa seniorskim timom, nego sam krenuo stvarno od najmlađih. Nakon toga sam postepeno išao, tako da sam prošao sve omladinske selekcije Širokoga i negdje 2009. godine sam dobio priliku da budem pomoćni trener Ivanu Veliću u seniorskom timu i tu smo surađivali 2,5 godine zajedno sa Ivanom Velićem. U tri navrata ste bili na klupi prvog sastava, jel? Pa da, većinom je to bilo nekak zbog nekih loših rezultata. Trener su dobivali otkaz, ja kao pomoćni trener i pod navodne znakoće ćemo staviti domaći čovjek, jel? Sam uskakao 3 puta i pa ja mogu reći da je to bilo donekle i uspješno. Sigurno da jedna sezona gdje je klub bio u maloj krizi, kada smo uspjeli sa našim momcima, jedini stranac je tada bio Maj Kovačević, trenutačno igrač Splita, uspjeli smo ući sa mladom momčadi u ligu za prvaka i ostali smo izvan doigravanja na 5. mjestu. Međutim, to je bila sezona kada je stvarno klub bio malo u krizi rezultatskoj i financijskoj i očekivao sam da ću tada dobiti nekakav kontinuitet rada na klupi. Međutim, to se nije dogodilo iz razno raznih razloga i sigurno da sam mogao sa tom ekipom imati nekakav kontinuitet. Nekoliko puta je vodio i prvu momčad. Nažalost, nije se imalo strpljenja, tako da su te epizode kratko trajale, ali sigurno onaj Damir Vujanović je jedan od igrača koji ima svoje mjesto u bogatoj klubskoj povijesti, ne samo kao igrač i kao trener, nego i kao pozitivna osoba u svakom slučaju. Danas sam koordinator omladinskog pogona, radim u klubu koji mi je puno toga dao, koji mi je i u krajnjem slučaju omogućio da budem trener. I sigurno da mogu nekako svoje znanje i iskustvo prenijeti djeci i drago mi je s njima raditi. Pa evo i kad vidim da današnji ovi momci, drežnjaci koji su isto trenirali kod mene, gdje sam ih i ja nešto naučio, drago mi je da imaju ovakve, da dobro igraju, da dobijaju pozive od reprezentacije, da su uspješni i da grade svoju košarkašku karijeru prema naprijed. Da. Imate li ambicija da odete dalje, na primjer, kao trener? Ja sam pročitao neki intervju da su vam nudili vaš klub Alkar i Sinja da budete trener. Da bilo neki pregovora, razgovora? Pa bilo je tu dosta pregovora, međutim, sigurno da je nezgodno otići. Ja sam u Širokom, stvarno imamo odlične uvjete i za treniranje i sve, međutim, dosta sam vezan za svoju obitelj i jedan od razloga zbog kojih nisam otišao na neke pozive klubova izvani je bilo to što sam bio htio ostati sa svojom obitelji, gdje imam 3 sina, najmlađi je 5 godina, tako da sam odluka je bila ta da ostanem ovdje. Mislim da nisam pogriješio, ali evo, sada kako momci rastu, sigurno da ako se ukaže neka prilika za nekakav angažman, sigurno da bih prihvatio. Evo, spomenuli ste obitelj, vi ste se udali u Široke, smijel tako reći, šalim se da se neko ne uvrijedi. Evo, vaša supruga također sportašica bila?
Pa da, suprugu sam sadašnju upoznao nekoliko mjeseci nakon što sam došao u Široki i evo, nakon dvije godine smo se oženili, šta kažeš, udao sam se u Široki, bila je sportašica, tri godine je zaredom bila sportašica grada Sinja, bavila se i atletikom i košarkom. Grada i nogom, Širokog Brijega. Grada Širokog Brijega, da. Tako da nekakvi ti sportski geni u naše djece su prisutni i ja, evo... Da, moram spomenuti vaša dva sina, najstariji Dominik košarka, pa je Dorijan drugi, jel? Obojica su košarci, ovoga ćemo još malo pričekati da poraste. Čak Dominik nastupa za reprezentaciju Hrvatske u raznim uzrastima. Znači, nastavio je očevim stazama, jel? Još bolji. Pa Dominik je kao malo dijete bio prisutan, što moja supruga kaže, sa 4 mjeseca ga je dovodila na utakmice. On se zaljubio u tu košarku i evo, sami ste spomenuli, zadnje 3 godine je član u 14, 15 i 16 reprezentacije Hrvatske. Pa evo, nekakav talent postoji, nekakvi geni sportski su tu, a na njemu je da radi, da bude uporan ako želi. Mislim, moja želja bi bila da on uspije da jednog dana obuče dres seniorskog tima Širokog, gdje sam i ja najveći dio svoje karijere proveo. To bi mi bila želja, ali ako ne uspije, sigurno da postoji i neke druge stvari u životu. Znači, ali evo, sve je na njemu, na njegovom radu i nadamo se da će uspjeti doći do seniorskog tima. Da. Na kojoj poziciji igra? Pa trenutno igra na poziciji playmakera, ono što ja nisam znao, on zna. Ja nisam znao driblat, znao sam šutirat, ali evo on zna jako dobro driblat, a nešto malo je ostalo i moje ruke kod njega. Dorijan, kako je stanje sad njim? Pa Dorijan je u predkadetskoj momčadi Širokog Brijega, on je još stvarno tek krenuo, tako da i pred njim je samo rad, ima želje, volje, zaljubljenje u taj sport. Inače su i van košarke su vezani za taj sport, nije bitno da li je to nogomet, odbojka, rukomet. Vole sve sportove, tako da ipak mi je drago da su ovdje u sportu, da imaju nekakvu obavezu, da imaju te nekakve radne navike kroz trening šta se stječu, nego da su za laptopom, kompjuterom, za mobitelima i tako. Tako da, evo, tu su, imaju u Širokom sve uvjete da postanu igrači, a da li će, to ćemo, vrijeme će pokazati. A vjerujemo da će pokazati najbolje u budućnosti, naravno uz oca koji igra u košarku. Tijekom karijere bude anegdota, ja moram to pitati ovako svoje sugovornike. Neka anegdota iz vaše igračke karijere, može naravno i iz trenerske. Ko vas je ovako zabavljao na putu, u slačionici, na parketu? Neku anegdotu morate mi ispričati. Pa dobro, bilo je tu kroz karijeru, je bilo jako, jako puno tih sitnih anegdota i tako, ali što se tiče, rećemo, jedan dečko koji je s menom igrao u Zaprešiću, Tomislav Galeković, on mi je ostao, on je bio jedan zabavljač koji, rećemo, anegdota. Dok sam igrao u Podravcu iz Virja, igrali smo u Dubrovniku, to je bio kraj 4. mjeseca. Znači, uspio nas je nagovoriti da se okupamo ako pobjedimo, jel, mi smo tu pobjedu ostvarili. I dva momka jednostavno nisu htjela da bi on jednostavno uzeo ih, jer je bio dosta fizički jak, uzeo i ubacio. Morali su biti dio tima. Spomenuo sam da smo bili stvarno jako dobri i eto je jedna takva, ali bilo je tu jako puno slušanja. Ono Širokom koji je bio zabavljač? Pa bilo ih je više. Bilo ih je više. Mogu spomenuti Mira Dundova koji je ovako 2 godine nastupao s menom i on je baš bio netko ko će ovako raditi viceve i koji će zabavljati. On je bio jedan od tih u Širokome. Evo, zaključujemo lagano razgovor. Koliko pratite aktualno prvenstvo BiH, Široki je opet nekako dominantan. Ima tu još par ekipa koji se naravno mogu uplesti u borbi za naslov prvaka. Široki brani naslov prvaka. Kako vam se čini kvaliteta? Pa dobro, ove godine je kvaliteta sigurno veća nego što je bila prošle godine. Samim sudjelovanjem Igoke, ali evo i druge ekipe su se ove godine pojačali. Široki je nastavio praktično tamo gdje je stao lani. Bez obzira što je došlo na početku do smjene trenera, mislim da je uprava kluba pogodila što je dovela Hrvoja Vlašića, jednog iskusnog stručnjaka, i to se evo do sada pokazalo.
Malo je teško igrati na dva fronta, ABA 2 ligu i BiH prvenstvo, ali evo, bez obzira koliko smo se mi bojali da će to ostaviti traga na ovoj mladoj momčadi, ipak nije. Znači, na oba fronta igraju jako dobro. Evo, hoće se moći izboriti majstorica u ABA ligi? Pa ja se nadam da hoće. Ja se nadam da hoće i nadam se da, evo, sad je završnica i kupa BiH. I mislim da sada proljeće ide, idu one odlučujuće utakmice, ide borba za trofeje i to. Tako da mislim da ova generacija ima jako dobru motivaciju, bez obzira što su lane osvojili, da i ove godine pokušaju ponoviti ono što su lane uspjeli. Da. Evo, ja vam se zahvaljujem što ste bili gost emisije Potret prvaka. Iskoristit ćemo priliku da se zahvale naravno navijačima koji prate ovaj Široki Brijeg, pogotovo kada su bile te zlatne godine i prošla godina koja je također zlatna. Pa svakako, evo, kad ste spomenuli navijače, vraću se malo u povijest, znači onog trenutka, one utakmice iz Sarajeva. Koliko god smo mi bili veseli u putu i to, dočekalo nas jedno iznenađenje. Znači, cesta Široki Brijeg Mostar je na Žovnici bila blokirana. Znači, više od 150 automobila je blokiralo cestu, znači navijači Širokog su nas dočekali i ispratili sve do glavnog trga u Širokome i tu je bilo slavlje do kasno u noć, a evo i lani samo finale sa Sparsima je pokazalo koliko Široki voli dobre utakmice, borbu za trofeje i to. Mislim da je lani smo pokazali i da imamo odlične navijače gdje su prednačila djeca iz našeg omladinskog pogona. I ja sam bio oduševljen kada su igrače Sparsa pozdravili pljeskom svi navijači i kako su oni odvratili igrače Sparsa. To je bilo, to je pričalo se, baš nemamo takvih situacija puno BiH. Pa sigurno, prije su te tenzije između klubova iz Sarajeva i ovdje iz Hercegovine bile puno veće, sada se to malo smanjilo i sama gesta naših navijača prema igračima Sparsa je pokazala da je to otišao na neki viši nivo i to bi tako trebalo biti. Ipak je ovo sport, ipak su ovo sportski tereni. Rivalstvo postoji, ali opet u tom rivalstvu treba biti sportaš, treba se izdignuti iznad poraza, treba biti skroman u pobjedama i ono lani je bilo stvarno jedan veliki plus za BiH košarku. Hvala vam, dosta sreće evo, u trenerskom poslu, sinovima da uspiju u košarci kao što ste i vi uspjeli, da budu još uspješniji, dosta zdravlja i sreće i da ostanete nama u Širokom i prenosite svoje znanje. Hvala vam.